su ovdje u velikom broju i dobrodošli na prvi PHP meetup u organizaciji udruženja PHP Srbije. Moje ime je Nemanja Čedomirović, ja sam trenutno predsjednik ovog udruženja, tako da sve kritike danas slobodno meni, jedino ventilacija, to je do doma ovdje ne imaju tehničkih problema, nadam se da će biti to rešeno. Pre nekih manje od godinu dana seli smo u kafani i krenuli priču o PHP-u. Ono što smo sigurno znali je da ćemo organizovati meetup. U početku je bilo, ok, mi će nas 30-ak, kako, hvale ljudi, drugari, prijatelji, devojke, doći će i popunit ćemo prostor. Međutim, prvi dan kad smo mi pustili prijave i P92 objavio, bila je ogromna navala, čak i 17.000, to ste vidjeli. Tako da, hvala vam još jednom, stvarno nismo očekivali iznad svakih očekivanja. Još jedna dobra stvar je što ću ja večeras da se napijem, ali Sanda Marić će sve to doplatiti, jer je rekao da sigurno neće biti preko 100 ljudi, a vas je ovdje preko 200, tako da, hvala vam. Da bi sve ovo danas bilo moguće, naravno, tu su brojni prijatelji i sponzori. Pre svega, veliko hvala Eximius Solution i Mark Eximiusa, on je aplauz za njih. JTT Partners, Link Group, ogromno hvala njima. I sjajnim momcima iz Adria Kosta. Momci, ja ne znam da li spavate ili ne, ali svaka vam čast, naš hosting kao podnazvan od kasno prešli kod vas. Hvala vam. Ok, neću ja mnogo da dužim, došli ste ovdje da slušate mnogo bolje iskusni ljudi od mene. Za početak, samo da vam napomenem par nekih napomena, utišajte telefone i konzumiranje piće i hrane nakon zvaničnog dela od 8 sati negde, da ne bi ometali predavače. Pošto smo ograničeni vremenom, imamo nekih 5 minuta po predavaču za pitanja, odnosno 5 pitanja po predavaču. Otprilike, pa ono, kasnije ćemo da pričamo direktno sa predavačem kad se završi zvanični deo. Ok. Za početak, ispred udruženja PHP Srbija, Milan Popović, poznati kao profesor. Hvala Nemanja na super najavi. E sad još samo kad bih mi asistirao ovdje kod prezentacija samo, to bi bilo ekstra. Programera je potrebno pusti prezentaciju. Ja ću samo malo morati mikrofon da podignem, ako mi to uspeo drugo. Ma dobro, snaći ću se nekako. Evo, ovo mali tehnički problem. Super. Ok, zdravo ljudi, ja sam Milan Popović, ja sam jedan od osnivača udruženja PHP Srbija. Ideja je došla negdje krajem juna prošle godine, okupili smo se u, tačnije 11. jula smo se okupili u kafani Kazina i onako uz priču i piće došli smo, ajde možemo češće da se okupljamo, da ono, ozvaničimo nekako, da napravimo nekako udruženje. Imali su sa nama momke iz Fonisa i oni su već imali iskustva u gradu sa udruženjima i onda smo uz pomoć njih napravili, prvo smo napravili statut, a zatim smo se ono formalno registrovali krajem ove godine kao udruženje. Zašto statut? Pa zato što ono, kao kad sve radimo moramo imati neki okvir, ono, unutar čega ćemo raditi neke smjernice, ono da bez reda nema ni rada. Dakle, taj statut nama definiše, u okviru njega se ponašamo, znači formiramo timove, sve je definisano tamo. Ja ću sada reći koji su nama glavni ciljevi, znači one ciljevi koji smo definisali statutom. Znači, mi okupljamo stručnjake i entuzijaste u oblasti PHP-a. Zatim, mi želimo da stvorimo jedinstven registar PHP programera i kompanija koje se bave PHP tehnologijom. Zašto nam je to potrebno? Zato što želimo, znači, u budućnosti da organizujemo ovakve skupove kao što je ovaj i slične skupove, znači, koji će se baviti recimo samo jednom tehnologijom, samo jednim dijelom PHP-a, recimo Zendom, Symfonijem ili ne znam šta. I onda nam je potrebno da znamo u suštini šta programeri u Srbiji rade, znači koja je to najbrojnija populacija. Ova anketa koju ćemo na kraju predstaviti donekle nam pomaže u tome, ali želimo baš da znamo koji čovjek šta radi i onda ćemo moći bolje da organizujemo tu ekipu koja je okupljena oko konkretno nekog frameworka ili nečeg drugog, open source, CMS-a, nije ni bitno, u svakom slučaju nešto što je u vezi sa PHP-om. Zatim, mi želimo da organizujemo, kao što sam rekao i dalje, ovakve stručne skupove, želimo da omogućimo što bolje uslove našim ljudima, znači kako cijelo naše PHP zajednici da učestvuje na drugim, znači u inostranstvu na ovakvim skupovima. Evo ove godine deo ekipe iz udruženja i još ljudi iz Srbije ide u Veronu, znači uskoro je to u maju, i mi smo uspjeli da obezbedimo zajedno sa zagrebačkom grupom, dobili smo popust dakle tamo na konferenciju, ono što dobro dođe u svakom slučaju. Znači mi i dalje želimo, znači ovo je samo prvi, mi i dalje želimo i potrebno ono, znači svako ko misli da može da doprinese ostvarenjima naših ciljeva, slobodan je da se priključi. Mi smo otvarali prijave i treba je nam svakako, mi verujemo u Srbiji ima puno dobrih programera koji, jer ja smatram da smo mi programeri posebni ljudi, mi volimo da učimo i volimo da delimo to što naučimo da podelimo i sa ostalima. Znači, zato vas pozivam, znači, sve vas da slobodno se priključite, ukoliko verujete, ukoliko znate, možete, a verujem da je tako, slobodno nam se priključite. Znači, nešto na čemu smo mi, znači, koje timove imamo, znači, to su tim, bio je tim koji organizuje ovaj meetup, ja želim da im čestitam, evo, za sada sve ide kako valja. Zatim imamo tim koji se bavi websajta. Na websajtu, kao što ste videli, mi imamo ove osnovne informacije i dobar deo, imamo par tekstova koje smo objavili. Ideja nam je u startu bila da objavljamo jedan tekst sedmično, međutim, trenutno nismo u mogućnosti, znači ne možemo baš da izdržimo to, nemamo dovoljan broj ljudi, zato pozivam sve koji vole da pišu ili žele da pišu, a nisu sigurni da li mogu, ja ih ohrabrujem, znači da nam se priključe i da počnu da pišu, znači važno je, samo treba imati hrabrost da se počne sve ostalo, znači mi u udruženju uvek želimo, pomažemo novim članovima, dakle, samo je potrebno hrabrost da se počne i sve se može. Znači, tu su ljudi su i prvi put pisali, znači, jednostavno u udruženju je takva atmosfera da jedni drugima sve pomažemo, izlazimo svima u susret, koliko god možemo, družimo se često, znači, u početku čak smo se dok se nismo bolje organizovali, družili smo se po kafanama ili već kako smo mogli, posle kad smo malo postajali ozbiljniji, kad smo ušli u to da kažem, kad smo baš formirani kao udruženje, kad smo postavili sebi visoke ciljeve, onda nam je trebalo malo neka mirnije mesto za rad, pa smo dobili, ja bi se ovom prilikom zahvalio kompaniji JTT Partners, zato što nam ustupaju prostor, mi se okupljamo svakog petka u njihovim kancelarijama i znači rezultat svih tih naših susreta je ovaj meetup i sve ostalo što udruženje. Znači, još jednu stvar, dakle, potrebni su nam, znači, pored ovoga, znači, želeli bi da napravimo u principu PHP portal, dakle, da ovaj sajt, pored tekstova, sadrži i vesti, dakle, da imamo svakodnevne vesti iz šta može biti vest, znači pojavila se nova verzija frameworka, pojavila se nova, neko izbacio odličnu biblioteku na Composeru, sve ono što može zanimati, ne mora biti usko vezano za PHP, bilo bi poželjno, ali neka web tehnologija, znači sve to nam dobro dođe i voleli bi da postanemo, da kažemo, kao homepage za svakog PHP programera u Srbiji. Ali zato vam kažem, treba pomoć svih vas, znači pogodi zainteresovan, slobodno nek se prijavi. Znači, kao što sam vam rekao, mi smo sproveli anketu, anketa je obuhvatila negde tačno 671 programer u Srbiji, PHP programer u Srbiji se, sad ćemo da pustimo anketu. Evo, ok, ja se izvinjavam, malo smo Evo ovako, znači, prvo pitanje je bilo koliko imate godina. Kao što vidite, 60% ljudi od 20 do 30 godina, to je neka najbrojnija populacija, posle njih su od 30 do 40, od manje od 20 godina, 6%, i znači, makom mladi ljudi se bave PHP-om. Nivo obrazovanja je u suštini visoka ili fakultetski sprema, ima nekih 18% ljudi koji imaju srednju školu. Zatim, idemo sljedeće pitanje je koliko imate radnog iskustva u PHP-u? E sad tu je ovako zanimljivo kada se pravilo neki tim ovo predstavio neki idealan procenat, dakle vidimo kao da su ovi, znači od bez iskustva, da kažem, do 10 godina ravnomjerno su raspoređeni. Znači otprilike ima ih, ono, procenti se kreću od 20 do 25 i preko 10 godina ima 7% programera. Sad ovo pitanje koje zanima vjerojatno najviše nas, znači koji PHP framework koriste u razvoju aplikacije. Meni lično je očekivan rezultat, znači CodeIgniter ubedljivo onako 30% ljudi zna CodeIgniter zato što je on u to vrijeme bio najpopularniji je bio suvremeno framework, zatim posle njega ide Zend i sada srednja grupacija, znači Symfony i Yii framework su tu negdje, a nakon njih gotovo identičan rezultat za FuelPHP, Laravel i Kohana i CakePHP. E sada, koji ide koriste PHP programeri? Znači, kako naši rezultati, naše ankete pokazuju, NetBeans je najpopularniji sa 35%. Zatim sledi Eclipse i sad ovo drugi manje, znači za mene je bilo iznenađenje recimo Sublime, evo samo malo asistencija, super, ok, Sublime tekst ima 19%, znači skoro 20%, ovi ostali su manje, dakle PHP Storm i PHP Designer Zend Studio, svi su tu negdje. Sada slede pitanja što se tiče test-driven developmenta i unit testinga, dakle samo 17% PHP programera koristi test-driven development u svakodnevnom radu i svega 25% ljudi je pisalo unit testove. Znači, ne koristi veliki broj programera i veliki broj programera nije ni čuo za test-driven development i ne znaju šta su unit testove, ali ako poredimo sad sa onim rezultatima o godinama iskustva, zapravo postavite da su to ljudi sa manje godina iskustva. E sad, da ovo pitanje da je postavljeno, evo sutra, verujem da bi procenat bio mnogo bolje na strani onih ljudi koji su bili na nekom konferenciji iz oblasti PHP-a u posljednje 2 godine. Znači, kao što vidite, svega 15% ljudi je bilo u posljednje 2 godine na nekoj PHP konferenciji i mi u udruženju želimo taj procenat da bude uvijek visok. Znači, evo sad smo promenili to. E sada, koliko novca na godišnjem nivou su spremni PHP programeri da izdvoje za svoje obrazovanje? Znači, 30% uopšte nisu spremni, dok recimo nekih 50-60% je spremno da izdvoji od 100 do 500 evra, znači na najveći procenat je spremno u cifru da iznosi. Sada sledilo je pitanje da li u vašem timu ili sami koristite coding standard. Dobra je cifra, znači 70% ljudi koristi coding standard, dok 30% ljudi ili ne koristi ili nisu čuli, dakle oni su nekako podijeljeni. Što opet kažem, znači ja verujem da je to ljudi koji imaju manje godine iskustva, da spadaju u ovu grupu. Sledilo je pitanje na koji način se nadograđuje PHP programeri znanje i dakle u najvećem procentu to je da čitaju oblast, blogove iz oblasti koje se bave, zatim čitaju studije, znači ove ostale odgovori su, da kažem, tu negde, jedino je pohađanje dodatnih kursa, a svega 8% programera pohađa dodatne neke kurse. Sljedeće pitanje je bilo da li imate svoj open source projekat ili biblioteku. 20% programera ima, voleli bi da vidimo koje su to biblioteke, da svi znamo da podijelimo to sa svima. i ostali, ili, znači većina, najveći deo kaže nemam, ali imam u planu i to bi smislo volio da postaknemo sve da napravite te svoje open source biblioteke. Na sopstvenim projektima radi veliki broj programera, dakle preko 50% ima nekoliko svojih projekata i 16% nam je reklo da ćemo čuti za te projekte. Mali broj programera ne želi da radi na sopstvenim projektima, dok kažu 30% programera kažu da nemaju vremena. I na kraju smo htjeli da vidimo koliko smo mi programeri specifični, da htjeli smo vidimo koliko su dugo ljudi spremni da se bave programiranjem i mene raduje procena da 57% je rekla njih da nema namjeru nikada prestanu da se bave programiranjem, ali taj rezultat pozdravio što da ne vedete. Sve u svemu, znači ja stojim dalje sad na pitanjima, nisam htio puno da javim sa nekim stvarima oko udruženja, za sve informacije, znači imate momke sa leve i desne strane sa mikrofonima, ako neko ima pitanje nek se javi u vezi udruženja ili u vezi članstva, u vezi bilo čega što se tiče udruženja, stojimo vam.